Kao što možete vidjeti, najveća investicija u posljednjih 30 godina u gradu Osijekova i u Osječko-baranjskoj županiji. Napreduje uistinu planiranom dinamikom, možemo biti prezadovoljni kako to ide. Govorimo o investiciji tvrtke Jabil, centru izvrsnosti koji bi trebao zaposliti 1500 ljudi. Trenutno se nalazimo na zemljištu površine 17 hektara. Objekat je na površini 48.000 metara kvadratnih. Naime, tvrtka Log Expert 5 je imala pravo građenja i do sada je u proračun grada Osijeka za zemljište uplatila 240.000 eura. Mi smo krajem rujna ove godine raspisali natječaj za ovih 17 hektara. Ja ću napomenuti da smo mi prije toga u gradu Osijeku, da smo jedini veliki grad koji je ukinuo komunalni doprinos za sve gospodarstvenike koje grade gospodarsko-poslovne subjekte, da smo 9 čestica okrupnili u jednu od 17 hektara i raspisali smo natječaj za ovo zemljište. Na natječaj se javila tvrtka Log Expert 5, ponudila 5,37 milijuna eura, što je i više od procijenjene vrijednosti. To je najveća vrijednost zemljišta koju je grad Osijek unatrag 30 godina prodao i mi ćemo sada na idućem gradskom vijeću, koje će biti vrlo skoro, predložiti i na usvajanje, s obzirom da zakupac ima sve potrebne uvjete da se i usvoji da grad Osijek ovo zemljište proda za 5,37 milijuna eura. Jabil, koja je odlučila investirati ovdje u Osijek, u Osječko-baranjsku županiju, je tvrtka koja ima 260.000 zaposlenih diljem svijeta. To vam jasno govori koliko je to jaka i snažna tvrtka. Tvrtka koja će ovdje u budućnosti zapošljavati veliki broj ljudi. Tvrtka koja će sa svojim potencijalom demografski i ekonomski oporavljati i razvijati Osijek i Osječko-baranjsku županiju. I mi smo naravno kao Osječko-baranjska županija zauzeli i zauzeli određene stavove i određene zadatke i obaveze koje imamo kad govorimo o tvrtki Jabil. A prvenstveno govorimo o tome da ćemo kroz našu srednju školu, elektrotehničku školu, školovati, povećavati upisne kvote, što već jesmo napravili, te vršiti prekvalifikaciju radne snage koja će upravo biti potrebna Jabilu u ovom ovdje prostorima koji se nalaze iza nas.